činjenica je da ja govorite, ja kad sam bio mali, ja sam prije stalno sam na pušku iša i onda recimo kako sam rasa, ja sam onda užado niti na tu baketu doma 3-4 kila pergicu, ono kad bi pošao popodne malo na pušku. Kako sam rasa, tako se oprema pojačavala, dok na kraju nisam postao ironija, ti šta ja znam, opreme da sam mogao objaviti ratni karagvi koliko je bilo toga, pušak i svega toga skupa, ali sam uvijek ostala ona ista 3-4 kila riba, razumiš? Čak i manje. Sa svom tu opremu, sa svim tim čudima, sa svim bocama, zracima, kisicima. E, to govori da ne staje, da ribe ne staje. Stvar je u tome da je ribarstvo, kao i svaka druga grana, ima intenciju da se razvija ribe. Isto tako ribar ima želju da živi sve bolje i bolje. To može napraviti na način da lovi sve više i više. Međutim, ribar iskorištava resurs koji je konačan. On ne može loviti sve više i više, nego iskorištava jednu određenu razinu i preko toga eksploatacija dalje ne može ići. Kad pogledamo u zadnjih 10-20 godina, gotovo da sve ciljane vrste ili one koje su ekonomski isplative, poput škrpine, fratra, komarče ili velikih rakova kao što su jastavi hlap, su prelovljeni. Nebo i zemlja, velika je razlika. Nekad si treba voziti 20 minuta, do prave pošte samo moraš voziti 2,5 ure do prave pošte. Riba je jadna, kako bi rekao, nema šanse za preživjeti. Ribe su organizmi koji žive milionima godina, one će se prilagoditi na pretjeranu eksploataciju, neke vrste će kao posljedica intenzivne eksploatacije izumrijeti, neke će preživjeti, ali ono čega neće biti ribarstvo ako na ovakav način nastavimo. Danas smo u situaciji da je vrlo upitno da li to može od mene ići više na moga sina, da ne pričamo da će to od moga sina ići na njegovog sina. To je glupo spustiti kako je, nešto treba napraviti, a sad što i kako? Rješenje postoji, rješenje je da se resursi koriste na jedan dugoročno održivi i na racionalan način. Održivi ribolov je zapravo jedan koncept koji podrazumijeva da iz mora treba uzeti samo onoliko koliko se nakon toga zaista može prirodno svojom snagom biološki obnoviti. Sve ono što uzimamo preko te granice zapravo vodi k potpunoj devastaciji tih naših morskih resursa. Eksploatacija resursa se donekle može usporediti sa onim što se događa kada stavite novac na banku i pokušavate živjeti od kamata. Taj sustav funkcionira sve do onoga trenutka dok vi trošite manje nego što je prinos od kamate. U onom trenutku kada počnete trošiti više, sustav nije održiv. Ista situacija se događa u moru. U trenutku kada je izlov veći nego što je mogućnost obnavljanja ekosustava, dolazi do pada biomase, dolazi do prelova organizama u morskom sustavu. Mehanizmi koji mogu osigurati održivi ribolov su prije svega vremensko i prostorno ograničavanje ribolova, proglašavanje zaštićenih morskih područja i zona bez ribolova. Zaštićena ribolovna područja djeluju na način da u ograničenom području ribolov zabranjen i organizmi se u tome području mogu razmnožavati. Na taj način se povećava količina ribe u određenom području, obogaćuje se to područje, ali isto tako organizmi migriraju okolna područja i na kraju ribari profitiraju od zaštićenog područja jer imaju više ribe u područjima koja nisu pod zaštitom. Zone bez ribolova su jedno jako funkcionalno rješenje i to u čitavom svijetu je pokazano. Znači, istraživanja koja su do sada provođena sva redom pokazuju da su ta povećanja i brojnosti i mase riba u zonama ogromna. Recimo, brojnost se u prosjeku poveća i više od 100%, masa tih riba naraste skoro 6 puta, a ribe su također unutar takvih zona i veće, i to otprilike za trećinu. Čovjek se najviše straši neznanja. To je ono čega je strava, ono, napređemo na te zone. Čemu, zašto, zbog koga, protiv koga, razumijete? Čemu to služi? I to je problem. Uvjeriti ribare da su zone bez ribolova nešto što je izvrsno i za njih zahtjeva poprilično truda, poprilično komunikacije, poprilično pokazivanja primjera. I možda za početak jedno takvo područje uspostaviti na maloj površini. Ja sam inače veliki zagovornik no-take zona. Ja mislim da je to jedino što momentalno može doprinijeti nekom održanju ribljeg fonda. I onda nekakvo optimalno rješenje koje će vam zadovoljiti i zaštitu i ribare je jedna mreža takvih manjih zona koja će se ispreplest međusobno, znači dobit ćete učinke zaštite, a u ovim između područjima koji ste ostavili za ribolov će ribarima te lovine biti kudikamo bolje i kvalitetnije. I zato svi skupa moramo podržati kvalitetne ideje, moramo podržati zone bez ribolova.